ime Allaha milostivog, samilosnog. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom stvoritelju, neka je Allahov blagoslov i mir na Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i na sve one koji ih u dobro slijede do sudnjega dana. Muhammed sallallahu alaihi ve sellem je najbolji učitelj, najbolji pedagog. On nas je poučio vrijednostima koje trebamo baštiniti na ovome svijetu kako bi zaslužili ljubav Allahovu, milost njegovu, oprost i uspjeh i na ovome i na budućem svijetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ittaqillaha haythuma kunt." Boj se Allaha gdje god da si. "Watba'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha." Nakon lošeg uradi dobro djelo, pa će ga izbrisati. "Wa khaliqin nase bi khuluqin hasan." I prema ljudima se lijepo ponašaj. Ovaj hadis nas podučava da je vrlo važno u periodu života na ovome svijetu da izgradimo tri relacije odnosa. Na prvom mjestu da izgradimo odnos sa uzvišenim Allahom, jer onaj ko ima svijest da je Allah dželešanuhu stvoritelj, opskrbitelj, da on jedini zaslužuje da ga obožavamo, da njemu ibadet činimo, da se prema njemu lijepim ponašanjem ophodimo sa strahopoštovanjem, onda je svjestan da je bogobojaznost oporuka koju je uzvišeni Allah poslao svim poslanicima. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Mi smo onima kojima je knjiga prije vas data i vama oporučili i naredili da se Allaha bojite. Onaj ko zna da ga uzvišeni Allah uvijek prati, on će voditi računa o svome ponašanju i naravno činit će ono što je dobro, a ostavit će ono što je loše. Druga relacija odnosa jeste da izgradimo odnos prema samima sebi, jer poslanik alejhi salatu vesselam nas savjetuje da nakon što uradimo loše djelo učinimo dobro djelo koje će ga eliminisati, jer i uzvišeni stvoritelj u plemenitoj knjizi kaže: innel hasenati yudhibne sejiat, dobra djela eliminišu loša djela. Zato je važno da svakodnevno pratimo svoje ponašanje, da ukoliko učinimo previd ili grijeh, ukoliko napravimo nešto s čime se stiče Allahova srdžba, nakon toga odmah učinimo u istoj mjeri dobro djelo koje će to loše djelo eliminisati. Puno je onih koji misle da su njihova loša djela toliko velika i da su jednostavno neizbrisiva. I nažalost, šejtan prokleti ih plaši i kaže: kako te nije stid da se ti pojaviš sada u džamiju, koliko si toga lošega činio. Ili šejtan pristupa s druge strane da umanjuje loša djela čovjeku i kaže: ma dobar si ti, kakvih ima. Ono što je vrlo bitno da shvatimo jeste da su svi ljudi griješnici, a najbolji griješnici su oni koji se kaju, koji uzvjeruju i dobra djela čine. Jer dobra djela eliminišu loša djela. To je odnos prema nama koji je vrlo bitan za naš uspjeh. I na trećem mjestu poslanik alejhi salatu vesselam nas podučava da se prema ljudima lijepo ophodimo. Šta to znači? Čovjek je društveno biće i svakodnevno se susreće sa ljudima i sa njima komunicira u zajednici ili sredini u kojoj živi. Ukoliko bude izgradio lijep odnos sa svijetom koji ga okružuje, onda će to biti dobar znak da je svjestan na prvom mjestu onoga što je u početku poslanik alejhiselam kazao, da treba se Allaha bojati gdje god da je, da je svjestan da ga uzvišeni Allah vidi, da uzvišeni Allah sve zna, da ne samo zna šta javno činimo i javno radimo, nego i ono što u tajnosti krijemo, da nakon toga smo odgovorni i prema samima sebi, jer onaj ko se prema ljudima lijepo ponaša, to je znak da je odgovorna osoba, da je osoba koja je izgradila
kod sebe ljudske vrline, pozitivne i vrijednosti i da je shvatila da je najbolji od ljudi onaj ko čini dobro drugima, a da je najgori od ljudi onaj ko čini loše ljudima. Zato je i u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila žena na koju se komšiluk žalio da pored redovnog namaza klanja i na file, da pored redovnog posta klanja, posti i na file, ali da od njenog jezika komšiluk nije miran. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao da je ona u vatri. Isto tako, poslanik alejhi salatu ve selam je kazao da je najteže na mizanu, na sudnjem danu, lijepo ponašanje. Zato je važno da se pri susretu sa drugima osmijehnemo, jer je i osmijeh pri susretu sadaka, da iskažemo svoje poštovanje ljudskom stvorenju, jer je i dobročinstvo prema životinjama sevap i zato ćemo imati nagradu. Pa su se ashabi čudili kada ih je poslanik alejhi salatu vesselam upoznao da je i napojiti psa, da će imati u tome onaj ko to učini nagradu, a kamoli zamislite onda kolika je vrijednost činiti ljudskom rodu dobročinstvo. Uzvišeni Allah je poslao čovjeka da bude njegov namjesnik na zemlji. Ukoliko je čovjek odgovoran, onda će preuzeti emanet, naravno nositi na najadekvatniji ili najbolji mogući način. Nastojat će da svojim ponašanjem svakodnevno jača odnos prema uzvišenom Allahu, tako što će izvršavati sve naredbe kojima ga je njegov stvoritelj zadužio. Nastojat će, naravno, da svakodnevno kod sebe izgrađuje ono što je pozitivno i dobro, jer sebe odgajamo i obrazujemo sve dok smo živi. To je proces koji nikada ne prestaje i na kojem trebamo biti strpljivi, u kojem trebamo biti strpljivi i ustrajni, i naravno da ćemo onda sve to reflektovati kroz jedan odgovoran, lijep, primjeren odnos sa ljudima koji nas okružuju. Zasigurno da će onda takvi namjesnici Allahovi na zemlji biti oni koji će red uspostavljati, biti oni koji će izgrađivati, biti oni koji će donositi radosne vijesti, koji će, kada ih vidite, unositi radost u vaša srca. I naravno da je Mubarek Ramazan kao mjesec Allahove milosti, mjesec Allahovog oprosta, mjesec zaštite od džehennemske vatre, da je najbolja prilika da se u njemu preispitamo, da shvatimo da je naš život na dunjaluku ograničen, a da je naša uloga vrlo bitna i svakodnevne naše aktivnosti ostavit će pečat u našem životu. Ako budemo činili ono što je dobro, onda će biti nama u korist, a ako, ne daj Bože, budemo činili ono što je loše, to će ostaviti negativan trag na nama. Svaki dan na dunjaluku je neponovljiv, tako da je i ovaj trenutak u kojem, evo i mi, ovo ja govorim, a vi pratite, neponovljiv i zasigurno bit će svjedokom za nas ili protiv nas. Zato bojimo se Allaha gdje god da smo. Nakon lošeg uradimo dobro djelo i ponašajmo se prema ljudima lijepo. Stećemo dobro i ovoga i budućeg svijeta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.